Osam bijelih križeva magle pogled. Uz obitelj, rodbina, prijatelji i cijela Hercegovina se danas oprostila od šest tragično preminulih djevojaka i mladića. More ljudi na ispraćaju, na licima tuga i nevjerica. Strašno, ne ponovilo se ni na nivou države, ni cijelog svijeta. Ovo je strašno i nezapamćeno. Užasno. Nema riječ. Grozno se osjećam. Puno je osoba, mladi ljudi, gubimo vječiti, nemam šta više reći. Ne postoje riječi utjehe i riječi koje mogu dočarati patnju i bol roditelja u trenucima kad izgube dijete. I jedina riječ koja nije suvišna je molitva i koja može dati snagu novog početka, kazao je mostarsko-duvanjski biskup Petar Palić. Neizreciva bol obitelji, tisuću nada koje danas pokapamo, more tuge i suza, pokvareni planovi, izgubljena budućnost, stvarno suosjećanje tolikih ljudi, ne samo ovdje u ovim okolnim mjestima, niti samo u Hercegovini, nego puno šire. Svi mi danas ovdje okupljeni osjećamo svoju nemoć. Pokušavamo pronaći riječi koje su sposobne izreći bol. I ostajemo nijemi. Ova nezapamćena tragedija u kojoj je života izgubilo osam mladih ljudi prevazilazi ne samo općinu Posušje, nego i cijelu Bosnu i Hercegovinu, kazao je federalni premijer Fadil Novalić. Došli smo danas ovdje da se poklonimo ovim ljudima koji su prerano nas napustili. Došli smo ovdje i da izrazimo iskrenu sućut porodicama, roditeljima, braći i sestrama ovih umrli, a istovremeno i da izrazimo izraze sućut svim Posušacima. Mada ova nesreća prevazilazi daleko grad Posušje, ona je nesreća za cijelu federaciju, za Bosnu, ja bih rekao za cijeli svijet. Podsjetimo, jučer je sahranjeno dvoje od ukupno osam mladih koji su tragično stradali čekajući novu godinu u vikendici kod Posušja, najvjerojatnije uslijed gušenja plinom. Točan uzrok smrti će pokazati rezultat toksikološkog nalaza koji se čeka.